Baš me zanima kako će se kamion znaći na našoj novoj mapi. Znači više nema kola, čim srušiš Hulka, automatski osvajaš igru koju god želiš na svijetu. Ajmo kamionu s prikolicom da vidimo koliko si moćan. I ponovo ništa, ali zapamti, svakim vozilom su sve bliže, tako da napiši koje vozilo želiš i lupi taj follow.